Razdoblje hrvatske povijesti od pokretanja Gajevih novina i Danice 1835. do izbijanja revolucije 1848. godine naziva se Hrvatski narodni preporod. U to su doba pripadnici mlade građanske inteligencije, tijela sečenstva i plemstva započeli široku djelatnost na kulturnom i nacionalnom buđenju Hrvata. Pripremna faza Hrvatskog narodnog preporoda započela je 1790. godine. Naime, nakon sloma Napoleonove vlasti u Europi, sve hrvatske zemlje ušle su u sastav Habsburške monarhije. Ipak, Hrvatska je i dalje ostala politički i jezično rascjepkana na Bansku Hrvatsku, Vojnu Krajinu i Dalmaciju i Istru. Ban i Sabor imali su upravu jedino u Banskoj Hrvatskoj. Vojna Krajina je i nadalje ostala pod austrijskom upravom, koja je nakon prestanka mletačke i francuske vlasti uspostavljena i u Dalmaciji i Istri. Rijeka i Međimurje nalazili su se pod mađarskom upravom. Teritorijalna cjelokupnost postaće zato jedan od glavnih ciljeva narodnog preporoda u Hrvatskoj. Službeni jezik bio je u Banskoj Hrvatskoj latinski, u Vojnoj Krajini njemački, u Istri i Dalmaciji talijanski. Plemički sloj u Banskoj Hrvatskoj služio se njemačkim jezikom. Hrvatskim jezikom govorili su seljaci, građani i svećenici. No, mise su se još uvijek služile na latinskom jeziku. S 19. stoljećem u većini evropskih zemalja došlo je do buđenja nacionalne svijesti. Brojni su narodi težili stvaranju jedinstvenog književnog jezika i vlastite nacionalne države. Slični su procesi zahvatili i narode u sastavu Habsburške monarhije. U obrani od bečkog apsolutizma i centralizma, hrvatsko je plemstvo nastojalo održati čvrstu političku povezanost Hrvatske i Ugarske. Tako je 1790. godine Hrvatski sabor prihvatio Ugarsko namjesničko vijeće kao vladu i za Bansku Hrvatsku, odrekavši se dijela svojih prava. To je stvorilo osnovu za provođenje snažne mađarizacije. Naime, želeći stvoriti jedinstvenu mađarsku nacionalnu državu od Karpata do Mora, ugarske su vlasti nastojale nametnuti mađarski kao službeni jezik i u Hrvatskoj. Zagrebački biskup Maksimilijan Vrhovac, kao jedan od prethodnika Hrvatskog narodnog preporoda, snažno se odupirao mađarizaciji. Tražio je uvođenje hrvatskog jezika kao službenog i borio se za ujedinjenje hrvatskih zemalja. Tiskao je i sakupljao vrijedne knjige i narodne pjesme, te je dao u Zagrebu urediti bolnicu i park koji je po njemu nazvan Maksimir. Pozvao je svećenike na skupljanje narodnih riječi, fraze i poslovica, nastojeći stvoriti jedinstveni standardni jezik na temelju govora i usmene predaje. Ipak, na zajedničkom Hrvatsko-Ugarskom saboru po žunu 1827. godine, Mađari su uspjeli da se u hrvatske škole uvede mađarski jezik kao obvezatan predmet. Pokušajima uvođenja mađarskog jezika kao službenog, hrvatsko se plemstvo odupiralo i dalje braneći latinski jezik. No, pripadnici sve brojnije građanske inteligencije odlučno su stupili u obranu hrvatskog jezika i posebnosti. Kako su u Hrvatskoj bile tri književnosti i tri narječja, kajkavsko, štokavsko i čakavsko, smatrali su da treba stvoriti jedinstveni pravopis i književni jezik za sve Hrvate. Ljudevit Gaj, pripadnik mlade građanske inteligencije, posebno se isticao među hrvatskim preporoditeljima. U svojoj kratkoj osnovi hrvatsko-slavenskog pravopisanja predložio je kako urediti hrvatski pravopis u kojem svakom glasu odgovara jedan znak. Ljudevit Gaj i njegove pristaše smatrali su da se okupljanje svih Hrvata, a potom i ostalih južnih Slavena, mnogo lakše može provesti ukoliko prihvate zajedničko ime. Budući da se u to doba vjerovalo kako južni Slaveni potječu od Ilira, hrvatski preporoditelji prozvali su se Ilircima, a njihov pokret poznat je i pod imenom Ilirski pokret. Među plemićima koji su pristali uz preporodni pokret isticao se grof Janko Drašković. Njegova disertacija iz 1832. godine bila je prvi hrvatski politički program.
tražio je sjedinjenje svih hrvatskih zemalja, Bosne i slovenskih zemalja u Veliku Iliriju, koja bi ostala u sklopu Habsburške monarhije, a imala bi i nekakvu državnu pravnu vezu s Ugarskom. Službeni jezik u toj državi trebao bi biti hrvatski, dok bi njome upravljao ban. Grof Drašković iznio je i niz prijedloga gospodarske naravi. Početkom 1835. godine Ljudevit Gaj je pokrenio prve novine na hrvatskom jeziku, novine Horvatske, s jednim književnim prilogom Danica Horvatska, Slavonska i Dalmatinska. Upravo se taj događaj uzima kao početak hrvatskog narodnog preporoda. Isprva su Gajeve novine izlazile na kajkavskom narječju, ali već sljedeće, 1836. godine, novine i književni prilog počeli su izlaziti na štokavskom narječju i pod novim nazivom – Ilirske narodne novine i Danica Ilirska. Da bi mogao lakše tiskati svoje novine, Gaj je osnovao vlastitu tiskaru. U njoj su tiskana sva važnija dijela hrvatske preporodne književnosti. Razdoblje preporodnog pokreta vrlo je bogato značajnim ostvarenjima hrvatske kulture i umjetnosti. Preporoditelji su posebnu pažnju posvećivali njegovanju hrvatskog jezika i povijesti, te na taj način pridonijeli buđenju nacionalne svijesti i osjećaja pripadnosti jednom narodu. Vrlo je važno bilo otvaranje čitaonica koje su postale žarišta hrvatskog narodnog preporoda ili ilirskog pokreta. Prve čitaonice su osnovane u Karlovcu, Zagrebu i Varaždinu. Pisane su budnice, izvođene kazališne predstave, održavani koncerti i plesovi. Gajeva budnica Horvatov sloga i ujedinjenje, koju je 1835. godine prvi puta javno izvela grofica Sidonija Erdedi, ubrzo je postala himnom preporodnog pokreta. U 10. broju Danice objavljena je pjesma Antuna Mihanovića Horvatska domovina, koju je nešto kasnije uglazbio Josip Runjanin, a potkraj 19. stoljeća početni i završni stihovi prihvaćeni su za hrvatsku himnu. Ivan Kukuljević-Sakcinski napisao je prvu dramu na hrvatskom jeziku, Juran i Sofija ili Turci kod Siska. Osnovao je društvo za povjesnicu jugoslavensku, te 1843. godine održao prvi govor na hrvatskom jeziku u Hrvatskom saboru. Vatroslav Lisinski skladao je prvu operu na hrvatskom jeziku, Ljubav i zloba. Od slikara je najpoznatiji bio Vjekoslav Karas. Najuspjelijim književnim ostvarenjem hrvatskog narodnog preporoda smatra se književni ep Smrt Smaila Gečengića, kojeg je napisao Ivan Mažuranić. Preporoditelji su osnivali i niz kulturnih i gospodarskih institucija. Tako je utemeljena Matica Ilirska, danas Matica Hrvatska, koja se bavila izdavanjem knjiga i literarnog časopisa. Osnovani su i Hrvatsko-slavonsko gospodarsko društvo, Prva hrvatska štedionica, Narodni muzej i Narodni dom. U hrvatskom narodnom preporodu bila je važna uloga žena, o čemu svjedoči Janko Drašković u spisu upućenom kćerima Ilirije, pozivajući ih da hrvatski jezik sve više uvode u javnu i obiteljsku uporabu. Na preizvedbi prve hrvatske opere glavnu ulogu tumačila je grofica Sidonija Erdedi, dok se među književnicima isticala Dragojla Jarnević. Preporodno razdoblje je vrijeme osnivanja prvih hrvatskih političkih stranaka. Protivnici Iliraca utemeljili su Hrvatsko-Ugarsku stranku, koja je zastupala ideje što snažnijih i boljih odnosa Hrvatske i Ugarske. Ilirci su pripadnike te stranke pogrdno nazivali Mađaronima. Preporoditelji su uskoro osnovali svoju Ilirsku stranku. Njihov je program bio sjedinjenje hrvatskih zemalja u jednu državnu zajednicu koja bi ostala u sastavu Ugarske, ali s vrlo visokim stupnjem samostalnosti. 1843. godine zabranjena je uporaba ilirskog imena. Ilirska stranka je tada preimenovana u Narodnu stranku. Od tada se umjesto ilirskog upotrebljavaju nazivi narodni i hrvatski.
Dvije godine kasnije, u srpnju 1845. prilikom izbora za Zagrebačku županijsku skupštinu, došlo je do sukoba između Iliraca i Mađarona. Vojska je pucala u pobornike Narodne stranke, te ih je više ubijeno i ranjeno. Srpanjske žrtve postale su simbolom hrvatske borbe za slobodu. Jedan od najvažnijih rezultata preporodnog pokreta bilo je oblikovanje hrvatskog književnog jezika na štokavskoj osnovi. Hrvatski sabor je 1847. godine donio odluku o proglašenju hrvatskog jezika službenim jezikom u Hrvatskoj. Bio je to najveći uspjeh preporodnog pokreta.